Tradicionalni susret gradonačelnika i poduzetnika doživio je svoje 10. izdanje sa Splitom kao gradom domaćinom. Skup je prilika da se na jednom mjestu okupe čelnici gradova i najuspješniji poduzetnici s ciljem bolje budućnosti građana. No, današnji susret i sutrašnji gospodarstvenika i gradonačelnika, ja se nadam da će uroditi plodom na za niz investicija, također i na našom području Splitsko-dalmatinske županije, jer nema razvoja, nema budućnosti, pa nema čak ni demografskih mjera ukoliko nećemo razvijati gospodarstvo i nećemo razvijati gospodarski potencijal na područjima lokalnih zajednica, samim tim županija, pa i na nacionalnoj razini. Predstavnike državne vlasti na ovom susretu se upozorava u izravnom kontaktu na probleme s kojima se gradonačelnici i poduzetnici suočavaju, ali i sa mogućnostima koje se pružaju da se oni uklone. Europska komisija je donijela i akcijski plan za zaštitu sigurnosti javnih prostora. Kao što znamo, javni prostori su najslabija točka u obrani od iznenadnih napada, prije svega terorizma. Zato nam treba sva pamet, treba nam integracija i struke, i znanja, i ovlasti, kako na lokalnoj, tako i na nacionalnoj razini, da bismo izradili projekte koji će u konačnici naše građane i sve ljude koji dolaze u Hrvatsku učiniti sigurnijim. Europa je izdvojila posebna sredstva u Fond za unutarnju sigurnost, oko 18,5 milijuna eura u početku. Međutim, samo za prošlu godinu je taj fond povećan na 100 milijuna eura. Dakle, svi naši gradovi, pogotovo ovi veći od 50 tisuća stanovnika, mogu tu participirati. I Ministarstvo unutarnjih poslova kao nositelj stručnih znanja je otvorio tu raspravu i suradnju sa našim gradovima kako bi pripremili zajednički projekte kojih su oni nositelji. Mi dajemo stručna znanja, a sve u cilju da povučemo što više sredstava koja u konačnici znače sigurniji život u hrvatskim gradovima. Uvodna je to tema drugog dana susreta kojeg je otvorio ministar Božinović. U predsjedništvu udruge gradova iz Splitsko-dalmatinske županije su gradonačelnici Kaštela i Solina. Ono što potvrđuje ispravnost i dobar rad udruge gradova je, bez obzira na i političku pripadnost gradonačelnika i svih gradova, da su sve odluke donesene jednoglasno. I u protekloj godini, u ovom izvještajnom razdoblju, udruga gradova je bila, da tako kažem, jedna spona između nas, gradonačelnika, ministarstava, vlade, i masu dobrih zakona i pripremi dobrih zakona je upravo došlo na inicijativu i na korekcije, udruge gradova. Tako da, evo, izražavam zadovoljstvo radom udruge gradova, jer ona doista ispunjava svoj cilj. Mislim da možemo reći da je generalno Hrvatska sigurna zemlja, a da su sastavnim dijelom i gradovi sigurni. Međutim, tema sigurnosti dobiva jednu novu težinu, posebice u kontekstu migrantske krize koja je dio naše sadašnjosti, i zato da se sa svima nama i na svima nama da napravimo nove iskorake. Ono što bih možda posebno želio reći je ovdje naglasiti suradnju sa hrvatskom policijom, jer samo sinergijom lokalne samouprave i prostora općina i gradova i policije činimo građane i gradove sigurnijim. Tu posebno želim naglasiti temu koja se zove pokrivanje kamerama, tema koja se tiče prometne sigurnosti i, dakle, sigurnosti građana po pitanju brzina. Mislim da tom temu hrvatska policija i lokalna uprava mogu puno novoga zajedničkog napraviti. Upravo su ovi susreti dragocjeni za privlačanje investitora, kazao je iz osobnog iskustva kao nekadašnji gradonačelnik Solina, splitsko-dalmatinski župan Blaženko Boban. Noć prije tog tužnog 18. studenoga u nijemoj tišini vukovarske bolnice molilo se za duše poginulih hrvatskih ratnika. Izaslanstvo naše županije predvodio župan Blaženko Boban. Da, tužno je sjećanje ovih trenutaka, ovih momenata i diljem Hrvatske, ne samo ovdje u Vukovaru. Imam informaciju ovog časa iz Splita, paljenje svijeća i u Splitu, Solinu, Kašteljima, Trogiru, diljem naše županije. Na tisuće i tisuće svijeća će se upaliti za one koji su nam osigurali svjetlo hrvatske države. Zato njima iznad svega hvala. Hvala svim Vukovarcima, hvala svim braniteljima diljem Hrvatske na onome što danas mi imamo, a na nama je
da to njiho, tu njihov život, tu njihovu borbu za neovisnu Hrvatsku na neki način opravdamo kvalitetnim radom, kvalitetnim projektima i vođenjem brige o njihovoj djeci i svima onima koji žive danas u Hrvatskoj. Počas paljenje svijeća poginuli suborcima je odao ministar hrvatskih branitelja. 27 godina poslije ovdje u krugu bolnice odajemo počast, poštovanje i zahvalnost žrtvi naših hrabrih hrvatskih branitelja i civilnih žrtava grada Vukovara. 27 godina poslije i ova slika ovdje večeras u krugu bolnice i dostojanstvo koje je vidljivo je poruka da je ta žrtva u kolektivnoj svijesti našega naroda, da im iskazujemo zahvalnost i poštovanje. Pod geslom Vukovar, mjesto posebnog pijeteta, u nedjelju 18. studenog ove godine obilježena je 27. obljetnica bitke za Vukovar i okupacije tog grada heroja, a središnji događaj je bila tradicionalna kolona sjećanja kojom se odaje počast svim žrtvama Vukovara. Najbitnije je ono zajedništvo koje smo mi imali, znači nije bilo, bez obzira koje si postavili pripadao, bili smo jedno tijelo, bili smo svi zajedno, kamo sreće da imamo i danas to, a poruka idemo se pokloniti onima boljima od nas, spustimo glave, spustimo svoje ego i odimo i da se poklonimo ljudima koji su dali svoje živote boljima od nas i to ne smijemo nikada zaboraviti i moramo našima mladima non stop ponavljati što je se dogodilo da se takva stravična povijest ne ponovi jer smo stvarno krvavu i tešku cijenu platili za našu slobodu. U koloni su sudjelovali brojni branitelji, gosti iz izaslanstva Hrvatske županije te državni vrh. Nakon okupljanja pred Vukovarskom bolnicom i prigodnog komemorativnog programa, sudionici obilježavanja predvođeni hrvatskim braniteljima i članovima obitelji poginulih, umrlih i nestalih hrvatskih branitelja Vukovara krenuli su u kolonu sjećanja prema memorijalnom groblju hrvatskih branitelja iz Domovinskog rata. Nama je to sjećanje na sve naše prijatelje kojih nema, pa nam je, makar to možemo napraviti i činiti za sve njih, kako bi se svaki godine sjetili za sve ono što su oni dali za stvaranje Hrvatske države. Je još jedna kolona sjećanja, zapravo ja bih rekao, ovo se pretvara u hodočašće Hrvatskoj državi, da se podsjetimo svi na koji način je stvorena i da upravo ovdje u Vukovaru odajemo priznanje jednom herojskom razdoblju stvaranja Hrvatske države, odnosno Domovinskom ratu. Uz tradicionalne pripadnike hrvatskih povijesnih postrojbi kao i stjegovi hrvatskih ratnih postrojbi, pozornost je privukla i 20-metarska zastava Hrvatske na kojoj je pisalo i u ratu i u miru. Po dolasku na memorijalno Vukovarsko groblje, najviše državna i ostala brojne izaslanstva su polaganje vijenaca i paljenje svijeća odala počast poginulim u obrani Vukovara.